Pozdrav moji dragi gledatelji, kako ste mi danas? Ja se nadam da ste mi jako dobro i da ste spremni za još jednu emisiju edukativnog tipa koju samo za vas radi na mome Aura Centar YouTube kanalu. U današnjoj temi ću vam govoriti nešto jako interesantno, govorit ću vam praktično o nečemu što se smatra najzdraviji med na svijetu. Jer mi kada govorimo o medu i kada govorimo o pravilnom organskom medu, ono itekako može imati izuzetno zdravstvene i bitne utjecaj na naše tijelo i na naš organizam. A mi kada govorimo o najzdravijem medu na svijetu, govorimo o nečemu što se naziva Manuka med. Kada govorimo o samom Manuka medu, govorimo o medu koji je originalnom podrijetlom sa Novog Zelanda i on se tamo, ajmo tako reći, pravi na najbolji mogući način jer pčele oprašuju jedan grm koji se naziva Manuka grm i kada razmišljamo o tome zapravo oprašuju jedan cvijet koji se naziva Leptosperum socioparum i ono što ima zapravo jako ključnu perspektivu najzdravijeg meda na svijetu jer ima nevjerojatne protuupalne učinke, ima nevjerojatne antibakterijske, antivirusne učinke na naše tijelo i na naš organizam. I na kraju emisije ću vam reći kako ga trebate konzumirati na najbolji i najadekvatniji način. I vi kada redovito konzumirate Manuka med možete očekivati značajnije zdravstvene blagodati. Ono što istraživanja pokazuju, vi kada redovito konzumirate Manuka med, vi ćete sigurno poboljšavati situaciju vezano sa zacjeljivanjem rana. Od davnina se ovaj med koristi za liječenje rana, opeklina, čak i čireva. Med nudi antibakterijska i antioksidativna svojstva, a sve uz održavanje vlažnog okruženja rana i zaštitne barijere koje sprečava mikrobne infekcije u vašoj rani, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, vi kada imate Manuka med i ukoliko imate bilo koju ranu koja jako teško zacjeljuje, iz ove perspektive može značajno pomoći. Na drugom mjestu ću vam reći, Manuka med vam izvanredno dobro djeluje na infekcije gornjih dišnih puteva. Pa ukoliko imate nešto što vam otežava gutanje, pa imate problema sa upalom grla ili infekcijom bilo kojeg tipa gornjih dišnih puteva, možete očekivati radi svojih blagotvornih svojstava ovoga meda i značajno poboljšavanje ove perspektive. Jer u samom medu imate jako puno minerala, vitamina i rekli smo svih ovih antioksidativnih svojstava na naše tijelo. Dakle, poboljšavanje infekcija gornjih dišnih puteva, bolja funkcija grla i samoga ždrijela. Ono što još možete očekivati, dakle, apsolutno promičete samo zdravlje zubi i zubne šupljine. Istraživanja su pokazala da Manukin med napada štetne oralne bakterije povezane sa stvaranjem plaka, upalom desni i sa samim karijesom. Naravno, ukoliko želite spriječiti nastanak karijesa, zubnog plaka i slične perspektive, iako može se činiti kontraproduktivno uzimati med radi velike količine šećera, ovo je jedna specijalna situacija. Redovito konzumiranjem Manuka meda poboljšavate zdravlje i štitite vaše zube i zubnu šupljinu, što je super. Jedan od onih zdravstvenih blagodati redovito konzumiranja Manuke biti će vam djelovanje čak na ćeleve u želucu. Svi koji imate otvorene rane na želucu, čak možda i na 12 ili tankom i debelom crijevu, Manuka med vam upravo radi svojih svojstava može pomoći i veliki broj vas koji imate probavne tegobe. Pa vezano uz čak uz žgaravicu, gastritis, pa čak imate tegobe koje se vežu uz sindrom iritabilnog crijeva i slične vrste tegoba, napuhanost, nadutost. Dakle, radi svojih blagotvornih učinaka definitivno vam može pomoći Manuka med. I mi još razmišljamo apsolutno da može pomoći liječiti akne, djeluje na kronični umor. Mnogi ljudi pate od kroničnog umora, niske energije, što može imati veliki utjecaj na njihov svakodnevni život. Ono što morate znati da je Manuka med krcat sa vitaminima B skupine koji će vam davati značajnu energiju na dnevnoj bazi, pa vi ukoliko patite od kroničnog umora nije loše ujutro konzumirati Manuka med. Čak Manuka med djeluje na liječenje i problema sa plućima. Specijalno postoji jedna vrsta bolesti koja se naziva cistična fibroza i nasljedni poremećaj oštećenja pluća, može utjecati na probavni sustav i druge organe. Utječe na stanice koje proizvode sluz, uzrokujući da sluz bude abnormalno gusta i ljepljiva i upravo ove perspektive može vam Manuka med pomoći. I još jedna interesantna i jako dobra situacija. Veliki broj vas pati mi od nečega što se naziva nesanica,
ovoga tipa, a jedan od onih blagotvornih razloga zašto želite konzumirati Manuka med bit će nesanice. I tu onda iz te perspektive možete ga koristiti recimo sat i pol, dva prije spavanja, pomoći na prirodan način uspavljivati si. I Manuka med ima još puno drugih zdravstvenih blagodati, on se smatra, rekli smo, jedino od onih najzdravijih meda na svijetu. Ukoliko ga želite konzumirati, preporuka vam je da konzumirate 2 male šličice, ne više tijekom jednoga dana. Možete ga odmah uzeti na usta, ako vam je presladak ili slično, morate razmišljati da ga onda razredite sa nekakvim kefirom, probiotskim napitkom ili nekakvim, možda čak i u vodu možete staviti bez ikakvih problema. I određeni broj osoba mora malo pripaziti iz te perspektive. Dakle, vi kada koristite Manuka med, osobe koje imaju sami dijabetes, osobe koje su alergične na med i pčele i recimo dojenčad moraju, dakle, zapravo ne smiju konzumirati ovaj med. Iako med kao takav, kada se koristi u manjim količinama, čak i ovaj Manuka med može pomoći kod dijabetesa. Problemom je ako vi njega neumjereno koristite, onda možete imati problema sa dijabetesom. Međutim, dojenčadi to nije preporučljivo i naravno osobe koje su alergične na med nećete koristiti. Međutim, izvanredno zdravi med, i ukoliko želite na potpuno prirodan način pojačati vaše zdravlje, eto super jednostavne situacije. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam ja namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.